Dobro vam večer, drage gledateljice i gledatelji. Europa prvi put izravno bira svog premijera. On će biti izabran iz redova većine u Europskom parlamentu, ovisno o izbornim rezultatima. Jednako kao u Hrvatskom saboru ili bilo kojoj drugoj državi članici. Dakle, neće se više predsjednik Europske komisije birati dogovorom između država članica, odnosno njihovih premijera i predsjednika na Europskom vijeću. To je posljedica Lisabonskog sporazuma koji je stupio na snagu 2009. i korak prema većoj integraciji, većoj demokratičnosti i jačim ingerencijama Europske vlade na članicama, što će se doticati svih nas, svih 500 milijuna stanovnika Unije. Svih nas 500 milijuna, odnosno oni s pravom glasa, prvi put će ga na neki način izravno birati zaokružujući jednu od lista na europskim izborima iduće nedjelje. Zbog toga je Unija europskih televizija, u koju spada i HRT, organizirala danas izravno sučeljavanje, debatu kandidata za mjesto predsjednika Europske komisije, koje ističu stranački blokovi, odnosno stranačke grupacije unutar Europskog parlamenta. Uživo iz Europskog parlamenta pred 600 takozvane pan-europske publike, dakle ljudi iz svih zemalja članica. Prije nego vam ja ili moja talijanska kolegica u Briselu predstavi 5 kandidata, da vam objasnim tko bi mogao biti vaš kandidat. Ukoliko planirate glasovati za listu SDP-a, vaš kandidat je Martin Schulz, predsjednik Europskog parlamenta iz stranke Europskih socijalista. Ukoliko planirate glas dati HDZ-u, vaš kandidat je Jean-Claude Juncker, bivši luksemburški premijer iz Europske pučke stranke. Dalje, stvar vezano uz hrvatske liste nije tako jednostavna. HNS bi trebao pripadati Savezu liberala i demokrata, no u Hrvatskoj je u koaliciji s SDP-om. Kandidat europskih liberala je Guy Verhofstadt. Grčki političar Alexis Tsipras, koji je zvao na pobunu protiv europskih mjera štednje i prosvjede protiv neoliberalizma, je kandidat Ujedinjene europske ljevice. Orah bi teoretski u Europskom parlamentu trebao pripadati Europskoj zelenoj stranci, čiji je kandidat Ska Keller. No Orah još nije imao kandidata na izborima ni za Europski ni za Hrvatski parlament, pa će tek odlučiti, ako mu to rezultat omogući, koje će se grupaciji prikloniti. Zato vam glede tih stranaka, kao ni hrvatskih laburista i drugih stranaka i stranačkih lista, ne bi za sad mogao govoriti o tome kome od ovih kandidata će ići njihovi, odnosno vaši glasovi. I onako, smisao sučeljavanja je da kandidati pridobe glasače. Možda će neki od njih osvojiti vaše povjerenje i vaš glas, različito od vaše preferencije u Hrvatskoj. No ako je tako, onda na listiću trebate glasovati za onu stranku koja iz Hrvatske pripada njegovom bloku. Pa, drage gledateljice, poštovani gledatelji, ako je sve spremno, upoznajte svoje kandidate. Kroz debatu, koja je možda već počela u Briselu, vodit će vas Monika Mađoni, novinarka i ravnateljica Rajevog kanala Vijesti. Samo da vam kažem da se i vi možete uključiti u debatu u svakom trenutku preko društvenih medija uz oznaku #Europe i #EP2014. Poštovani gledatelji i birači na europskim izborima, upoznajte svoje kandidate na izravnom sučeljavanju iz Brisela, kamo sada krećemo. Vi ćete biti prvi koji ima uvodnu izjavu. 1 minutu, molim vas. Hvala vam lijepo. Dame i gospodo, ovo su ključni izbori i znam da svaki put kad se održavaju izbori, političari govore da su to baš ključni izbori. Međutim, ovoga puta to je doista istina. Na europskom kontinentu i Europskoj uniji smo na raskrižju. Moramo napraviti vrlo važan izbor. Izbor vratiti se natrag u stare nacije države, kao što bi neki kandidati htjeli, ili krenuti naprijed u smislu integriranije Europe. Mislim da je izbor očigledan. Želite li rješavati probleme poput promjene klime, poput nezaposlenosti, poput loših financijskih proizvoda koji dolaze preko oceana? Trebamo europsku suradnju. Trebamo Europsku uniju koja je jača i koja može braniti taj model, europski model protiv Kine, Indije, Sjedinjenih Američkih Država. Europa je šansa dobiti suverenitet za naše ljude i građane. Hvala vam lijepo. Idemo na drugu stranu i dajem riječ Aleksisu Tsiprasu. Είμαι ο Αλέξης Τσίπρας, είμαι υποψήφιος της Ευρωπαϊκής Αριστεράς και είμαι από την Ελλάδα. Την χώρα που η ευρωπαϊκή ηγεσία επέλεξε ως το πειραματόζωο της πιο σκληρής λιτότητας. Τα αποτελέσματα της οποίας ειλικρινά εύχομαι να μην τα ζήσει κανένας άλλος λαός στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. U Europi postoji ekonomski eksperiment koji
utječe na Europljane, ni na koga drugoga. I rekao bih jednu riječ kandidatima koji podržavaju taj program. Želio bih reći da ono što se dogodilo u Grčkoj jest da taj model nije uspio i ne smije se replicirati grčka tragedija bilo gdje drugdje u Europi. Mi želimo da naši kolege reagiraju na građane i da podrže stranke na ljevici, tako da možemo spriječiti katastrofu štednje, politike štednje i natrag dobiti demokraciju. Opet da demokracija zavlada u Europi, da se možemo vratiti solidarnosti, socijalnoj koheziji i demokraciji koje su europske vrijednosti. Predajmo riječ Jean-Claude Junckeru. Izvolite. Ja bih želio da Europa postane Europa solidarnosti i da prestanu podjele između sjevera i juga. Želio bih također da nastavimo konsolidirati javne financije, no isto tako da rast i radna mjesta stavimo u srce našeg djelovanja. Ne mislim da možemo potrošiti više novaca nego što imamo. Ne možemo, odnosno moramo zamijeniti dug idejama i realiziranjem i postizanjem ujedinjenog europskog tržišta. Moramo biti snažni kad pregovaramo sa SAD-om. Potreban nam je taj dogovor o slobodnoj trgovini, no moramo poštovati i europske standarde. Želio bih da uspostavimo Europsku uniju energije, tako da više ne moramo ovisiti o Rusiji. Želio bih također da Europa bude velika Europa, Europa koja se može baviti velikim problemima, ali isto tako da se ne upliče u male stvari, jer je to onda velik problem za nas. Martin Schulz, vrijeme je za vašu uvodnu izjavu. Hvala vam lijepo. Mi živimo u Europi gdje porezni obveznici moraju plaćati za špekulante koji dobivaju milijune dolara profita na koje ne plaćaju porez, a rade istovremeno i milijarde gubitka na koje moraju plaćati poreze. 6 milijuna mladih ljudi u Europi je nezaposlenosti. Oni plaćaju svojim životima za krize koje su drugi ljudi izazvali. Stoga, ja želim Europsku uniju koja je pravedna i poštena, koja stavlja interese običnih građana na prvo mjesto. Stoga, pod mojom komisijom, pod komisijom koju ja predlažem, nejednakost između nejednakost između muškaraca i žena u Europi bi se smanjila, jer bi imali podjednaki broj povjerenika muškaraca i žena i dali bismo priliku mladim ljudima i zbog toga želim potporu od vas. Hvala vam. Ska Keller, biste li vi zatvorili ovu prvu rundu od početnih izjava? Ono što bih ja poručila ovoj publici večeras, ali i ljudima koji nas prate preko televizije ili preko interneta, da od 22. do 25. svibnja vi birate. Vi birate u kojem će smjeru krenuti Europa, a Zelena stranka i ja nudi alternativnu Europu. Ja se borim za Europu kojoj je stalo do ljudi više nego do banaka. Borim se za Europu gdje ćemo oživjeti europski san, gdje nećemo nikome više dopustiti da padne, gdje ćemo se za sve brinuti. Za socijalnu Europu, Europu solidarnosti i Europu koja je na avangardi borbe protiv klimatskih promjena, jer to će isto tako odrediti našu budućnost. Ja vam nudim Europu solidarnosti, Europu demokracije i Europu naroda. Za to se ja borim i vi odlučujete od 22. do 25. svibnja. Evo naše ponude i doista se nadam da ćete biti s nama, da ćete glasati i boriti se na ulicama za bolju, za novu Europu. Hvala vam. Vidim ovdje Conora, jer mislim da ćete nam vi objasniti kako ćete vi i Tom s nama biti večeras kroz društvene medije. Naravno, Monika. Na ekranu možete vidjeti našu mrežu koja okuplja međunarodne stručnjake sa radija televizije diljem Europe.
Oni sada naporno rade kako bi stupili u kontakt s ljudima, a također na mreži, odnosno na internetu imamo iz Austrije, Francuske, Italije, Španjolske, Velike Britanije i mnogih drugih zemalja stručnjake koji stupaju u kontakt sa ljudima. Isto tako iz Irske, Češke, Njemačke, Slovenije i tako dalje. Pozivamo sve te građane da nam daju svoj glas, mi vas gledamo i slušamo i mogu već reći da je tu dosta aktivnosti. Imaćemo kasnije više detalja, no već sada europska ekonomija, odnosno gospodarstvo, je jedna od glavnih tema. Monika? Točno. I upravo zbog toga ćemo u prvoj grupi pitanja početi od gospodarstva. Još jednom, prva će govoriti Ska Keller. Pitanje je sljedeće. Više od 5 milijuna mladih u Europi ne radi. Kako biste vi, kao predsjednica komisije, njima vratili budućnost? Mislim da je pitanje nezaposlenosti mladi upravo ono što moramo staviti na vrh naših prioriteta. Kao predsjednica komisije ja bi upravo to učinila. Mi ne možemo sebi priuštiti Europsku uniju gdje cijela jedna generacija biva izgubljena i gdje ljudi gube perspektivu i vjeru u bolji život u budućnosti. Zbog toga nezaposlenost mladi je nešto čim se moramo suočiti. Kako? Moje mišljenje je da možemo stvoriti održive poslove za ljude u Europi jedino ako stvorimo zeleniju ekonomiju, jednu održiviju ekonomiju, odnosno gospodarstvo. Jer u području obnovljive energije, održive energije, no i obrazovanja i zdravlja, tamo leže radna mjesta koja će nas pratiti za 20 ili za 50 godina. I upravo ta radna mjesta stvaraju probitke za društvo. Također moraju stvoriti i dobre, kvalitetne poslove za ljude i što je vrlo važno, mladi ljudi nisu izazvali ovu krizu. Moramo im dati puno veći udjel da bismo prevenirali buduće krize. Aleksis Tsipras, kako biste vi se suočili s tim pitanjem? Hvala vam. Ako bismo nastavili sa katastrofalnom politikom štednje, došli do toga da nikad ne možemo riješiti problem nezaposlenosti, jer vidimo na dijelu strukturnu nezaposlenost. Europska unija ima fondove iz kojih je financirala likvidnost da bi dokapitalizirala banke, ali nismo uspjeli pronaći novac da bismo ljudima, pogotovo mladim ljudima, dali radna mjesta. Moramo nastaviti sa darežljivim rješenjima za Europu. Europski novi dogovor, odnosno New Deal za nezaposlenost zaposlenost koja će se razvijati kroz rast. Katastrofalna politika štednje nije način kojim se možemo suočiti s tim velikim problemom Europe, a to je nezaposlenost. Marginalizacija je isto tako na djelu, pogotovo nezaposlenost mladih, koja je postala eksplozivna pogotovo na jugu. Kako biste se vi, gospodine Schulz, s tim nosili? Otprilike 6 milijuna mladih muškaraca i žena. Mi imamo u Europi najbolju ikad generaciju što se tiče obrazovanja i oni su nezaposleni. U zemljama gdje je ta stopa nezaposlenosti najviša, imamo problem što je kralježnica ekonomije tamo, a to su mala i srednja poduzeća, bez pristupa kreditima. Banke dobivaju novac od recimo 20-25% iz Europske središnje banke, ali ne investiraju u gospodarstvo, oni spekuliraju. Mikrokrediti za zemlje gdje jest najviša stopa nezaposlenosti, koja bi se kombinirala sa fondovima iz Europske banke za investicije i fondovima država, to bismo iskoristili da zaposlimo mlade ljude odnosno mladiće i djevojke, i to je jedan projekt kojim bismo s jedne strane ponovo pokrenuli gospodarstvo, znači podrškom malim i srednjim poduzećima i borbom protiv nezaposlenosti mladih ljudi. Hvala vam, Jean-Claude Juncker. Zaposlenost pretpostavlja radna mjesta. Nema održive zaposlenosti bez javnih financija koje su zdrave i održive. Zbog toga moramo nastaviti sa odgovornom disciplinom u javnom trošenju novca i sa discipliniranim, naravno, mjerama štednje, jer nemamo dovoljno novaca.
Samo na jedinstvenom tržištu možemo stvoriti 8,5 milijuna radnih mjesta sa digitalnim ujedinjenim tržištem. I to su stalna radna mjesta, solidna radna mjesta, ne nesigurna. Mobilnost mladih mora postati pristupačnija. Mladi moraju biti u mogućnosti studirati u više zemalja Europe i to bih volio vidjeti, znači mlade ljude koji se sele sa prilikama. Guy Verhofstadt, vaša vizija po ovom pitanju? Sve što sam do sad čuo su stari recepti koji nisu u proteklih 5 godina u Europi djelovali. Umjesto toga, umjesto tih konzervativnih ili socijalističkih recepata gdje se još više zadužujemo, treba nam novi pristup. A po mom mišljenju, novi je pristup vratiti se na inicijalnu ideju Jacquesa Delorsa kada je pokrenuo unutarnje tržište, odnosno zajedničko tržište. Znači, jedan inteligentni socijalistički termin. Martine, vi niste uvijek baš inteligentni, ali on je bio, to je doista činjenica. Moram reći, no, mogu li dobiti par sekundi koje mi je uzeo gospodin Schulz? Znači, ono što mi želimo učiniti jest, ono što mi želimo učiniti je započeti novi val integracije unutar Europske unije, ali to na ključnim tržištima, tržišta kapitala, banke, digitalna tržišta, telekomi, energija, to nam treba. Trebamo upotrijebiti većinu Europske unije da bismo napravili novi skok napred u integraciji i time ostvarili rast. Kao što smo učinili 1980-ih, kao što je uspio Delors, mi ćemo isto tako uspjeti. Hvala vam. Dakle, spomenuli ste recepte. Vlade u europskim zemljama vrlo često tvrde da mjere štednje ne rade, odnosno da rade, da funkcioniraju, ali bez toliko zaposlenih ljudi, odnosno sa toliko nezaposlenih ljudi, da li se može reći da lijek ubija pacijenta? Biste li vi nešto drugčije učinili? Ska Keller? Apsolutno bih nešto drugčije učinila. Mislim da mjere štednje nas dovode sve više u krizu. Sada imamo 26 ili 27 milijuna nezaposlenih u Europi i izgubili smo mnoge milijune radnih mjesta u Europi. Tako da je jasno da ovaj recept mjera štednje nije uspio, samo je pogoršao krizu. To moramo prevladati. Umjesto mjera štednje moramo investirati u gospodarstvo, ali u zelenije gospodarstvo, jer potrebna su nam održiva radna mjesta koje će ostati na mjestu i nakon nekoliko desetljeća i koja nude veliku kvalitetu života za ljude. I vjerujem da se to može dogoditi isključivo ako investiramo, na primjer, u obnovljive energije, odnosno izvore energije, u obrazovanje i zdravstvo i slično. Nažalost, propustili smo tu priliku u proračunu, višegodišnjem proračunu za Europsku uniju. Tamo smo promovirali više zelenih investicija, ali nismo dobili potporu iz lijevih grupacija u parlamentu. Mislim da bi to bio glavni put naprijed, investiranje, a ne mjere štednje. Koja je vaša pozicija, Aleksis Tsipras? Kao prvo, rekao bih da su Gijeve ideje nešto za što on misli da je novo, ali ja mislim da su one doista stare. To su upravo ideje koje su nas uvele u ovu krizu. To su bile ideje koje su izazvale problem 2009. godine. One su izazvale mjehur u SAD-u. I to su isto tako ideje koje su dovele do ovakvog upravljanja krizom. I upravo smo se tako našli u ovoj Europi sa velikim opasnostima. Moramo početi raditi na društvenoj koheziji, na razvoju radnih mjesta. Moramo prestati sa recesijom, moramo prestati s mjerama štednje i isto tako moramo prestati s ovom paranojom duga. Moramo pružiti europsku dimenziju u Europi i misliti o, recimo, Njemačkoj 1983. kada se veći dio tog duga u zapadnoj Njemačkoj otkazao, odnosno otpisao i upisana je valutna, odnosno ugrađena je valutna klauzula nakon toga. Ako to ne učinimo, moramo krenuti od 1993. Inače ćemo opet ući u recesiju i krizu. Izvolite, gospodine Schulz. Ja bih to sve učinio svakako drugčije. Kombinacija s jedne strane fiskalne discipline koja je naravno neizbježna i
potrebna i s druge strane strateškog zapošljavanja i rasta, to je bolji put. Jednostrano smo samo srezali potrošnju, javnu potrošnju s porukom da time pokušavamo dobiti povjerenje investitora. Kao što vidimo, to se nije dogodilo. Ono o čemu nikada nismo govorili je borba protiv prijevare sa porezima i prijevare, odnosno evazije poreza, izbjegavanja plaćanja poreza. Europska unija gubi 1 milijardu eura svake godine zbog toga. Znači, treba se boriti protiv izbjegavanja plaćanja poreza i protiv poreznih prijevara. To bi bio moj način, jer ne možemo samo govoriti o rezovima, moramo govoriti i o prihodima u javni proračun i o prihodima, o investicijama u digitalne poslove, u nove energetske izvore i zadnje sekunde vraćam Guyu Verhofstadtu jer sam ih oduzeo. Vrlo pošteno, gospodine Schulz. Tako da prijeđimo na Jean-Claude Junckera. Kada pogledate 5 godina unatrag, biste li vi učinili isto? To je istodobno i lako i teško pitanje koje postavljate. Svi govore kao da danas prvi put čuju za ove probleme. Liberali, socijalisti i kršćanski demokrati su bili oni koji su upravili krizom. Kada danas pogledamo na njihovo upravljanje krizom, to je da kako lako učiniti. Ali sve te skupine su na tome radile zajedno. Naravno da su nam investicije potrebne. Zašto Europa ne ulaže dovoljno? Zbog toga što nam proračuni to ne dopuštaju. Proračuni nam to ne dopuštaju zato jer smo nagomilili dug i deficite. Ako se to čini, potrebno je isto tako, odnosno na taj način se sprečava da se investira u Europu. Moramo prvo urediti javne financije. Guy Verhofstadt, 1 minuta i nekoliko sekundi za vas. Da, reagirao bi na ovo što su rekli kolege koji kažu da nije nužno imati fiskalnu disciplinu. Naravno da treba imati fiskalnu disciplinu, inače bez toga dugoročno i srednjoročno nema rasta. To je dokazano u svim dijelovima svijeta. Međutim, dug, i to je nešto što treba reći što se zaboravilo u proteklih 5 godina, potrebna vam je nova strategija rasta. A rast znači jednostavno da ne upadamo u nove dugove, jer to ne možemo priuštiti. Ako većina zemalja ima više od 100% BDP-a u dugu, ne mogu oni stvoriti nove investicije. Treba nam inteligentniji način, a taj je način da se upotrebi veličina Europe. To je glomazno tržište od 500 milijuna ljudi. Na primjer, digitalna tehnologija, to smo već spomenuli. U SAD-u, recimo tvrtka poput Apple-a, ako žele započeti novi proizvod, oni sa 4 tvrtke počnu razgovore i odmah mogu početi prodavati. Ako nam to treba u Europi, to je 28 zemalja i 100 tvrtki s kojima morate pregovarati. Zato oni imaju Google, Facebook, Twitter, Apple, Microsoft, sve američke tvrtke. Nama to treba. Oprostite, vrijeme vam je isteklo, čak i sa 5 sekundi koje vam je dao gospodin Schulz. Oprostite, usput vidjela sam Ska Keller bi nešto opovrgnula. Da, ja bih upotrebala svoj prvi džoker, svoju prvu plavu karticu. Gospodin Juncker i gospodin Verhofstadt su govorili o tome da je dug problem. No, ako pogledamo, na primjer, Španjolsku. Španjolska je imala višak u proračunu prije krize koje su izazvale banke. Znači, dug banaka koji je zapravo stavljen na pleća proračuna i pleća poreznih obveznika ih je upropastio. Znači, moramo prestati sa špekulacijama, moramo osigurati da se banke same spašavaju, a ne da mi govorimo poreznim obveznicama da ih spašavaju. Znači, to je velika pogreška ove krize. Oprostite, ako bih ja mogao dobiti svoji 30 sekundi. Da, evo, i vi ćete isto iskoristiti džoker, izvolite. Trebam reći da se slažem sa Ska Keller, ali što smo radili na europskoj razini? Stvorili smo bankarsku uniju. Po prvi put sa tom bankarskom unijom banke će se same, s obzirom na njihov profil rizika, morati dokapitalizirati. I to više neće činiti porezni obveznici. To je dobar primjer, a gospodin Barnier je tamo, vidim vas i želim reći vama, fantastično ste stvar učinili što se tiče tih financijskih pravila, to ste učinili fantastično jer više porezni obveznici ne plaćaju račune. Ovo je bila dobra razmjena mišljenja i evo sad prelazimo na sljedeće pitanje, ali ostajemo na istoj temi. Na društvenim medijima čujemo puno o ovome i prije nego što prijeđemo na sljedeće pitanje čućemo još
Aleksisa Ciprasa. Jeste li me nešto konkretno pitali? Mislim da ćemo prijeći na sljedeće pitanje. I ja imam svojeg džokera, pa ga mogu iskoristiti, jer o ovoj temi se još puno može reći. Ovih dana svi smo po društvenim mrežama i vidjeli smo da su banke i isto je kako prisutne i na društvenim mrežama i rasprave o tome. Kako biste vi to regulirali u svojstvu predsjednika? Ja mogu reći da doista to moramo regulirati, da banke i bankarsko tržište treba regulirati, da se banke moraju same izvlačiti iz svojih problema i da mi trebamo regulativu na bankarskom i financijskom tržištu i da trebamo uvesti reda u bankovne proizvode. Dakle, zapravo ne radi se o tome da će se samo spekulirati, već banke trebaju prestati gubiti kroz spekulacije, ili uzimati novce od građana, međutim izbjegavanje plaćanja poreza isto tako je nešto što trebamo riješiti, jer ne možemo ljudima neprestano obećavati da ćemo prestati uzimati od njih, a istovremeno davati pogodnosti bankama. Έχω μείνει άναυδος, Μόνικα, διότι ο Γκί Φερχόφστατ πριν από λίγο υπερασπίστηκε. Hvala vam lijepa. Gospodin Verhofstadt je rekao da on zapravo podržava te bailing programe u Europi i ja bih rekao da novac koji će plaćati naredne generacije jest od velike važnosti, da trebamo tražiti rješenja za to da ne ostanu u dugovima, da ljudi mogu uplaćivati u banke svoje uloge, a da ne bude i dalje katastrofalna politika koja se vodi u tom smislu. I svakako pristup problemu dugova treba biti takav da banke stanu na čvrste noge, na vlastite čvrste noge i da se polako smanje dugovi, te da se ne gomilaju, da ne ide dug na dug, isto tako i dugovi država. Bankovna unija je nešto što ćemo svakako morati razriješiti i probiti tu spiralu bankarskih dugova i državnih dugova. Sve do dolaska te krize vidjeli smo i prije toga da je bilo katastrofalnih situacija, Irska pa Španjolska. I sad smo kroz Uniju postigli prve korake, a rizik i odgovornost trebaju ići ruku pod ruku, jer porezni obveznici imaju odgovornost, a banke imaju i preuzimaju na sebe rizik. I moraju isto tako preuzeti odgovornosti za katastrofalne posljedice koje su oni izazvali. Isto tako i Europska komisija mora se suočiti s onim posljedicama, dakle, svojeg djelovanja, i gospodin Barnier isto tako mora preuzeti svoj dio odgovornosti. Hvala vam lijepa. Sada Jean-Claude Juncker. Moi, je voudrais que nous ne passions pas notre temps à discuter de l'Europe telle qu'elle fut. Elle a changé, puisque grâce à Michel Barnier... Ne bih previše vremena želio trošiti na to kako su stvari izgledale prije, kakva je situacija bila u bankovnom sektoru. Mi smo izvukli banke ne radi
bankara, nije me za njih osobito briga, već radi štediša i malih i srednjih tvrtki i pristupa kreditima. Dakle, inače bi gospodarstva jednostavno propala i financijski sustavi bi se našli u kolapsu. Prema tome, znamo da politika na početku krize 2008. godine i 2009. također nije bila odgovarajuća i mi smo uložili 70 ili 80 milijardi eura u spašavanje već jednog gospodarstva Europe koje je bilo na vrlo klimavim nogama. Mislim da su banke upravo dobar primjer zašto nama treba više Europe i to smo i postigli. Trebamo diferencijaciju između investicijskih banaka i štedionica, jer naravno da investicijske banke trebaju više doprinosa plaćati, više poreza negoli štedionice. Recimo u Španjolskoj ili Portugalu radilo se u lošoj politici. Recimo u Portugalu je baš politika bila loša i na taj način se generirala kriza. Jer vi ste imali samo državne banke, banke koje su financirale političke stranke. I u Grčkoj još uvijek banke financiraju, gospodine Tsipras, morate znati, i političke stranke, pa i vašu. Hvala, gospodine Verhofstadt. Gospodine Tsipras, želite li vi odgovoriti? Da, evo odgovore na to. Evo brzog odgovora. Vratit ćemo vam vaše sekunde. Dakle, što se tiče državnih i privatnih banaka, da, bile su državne i znam da su pogotovo dvije najveće stranke bile njihovi klijenti i ona gospodina Junckersa i gospodina Schulza. A pogledamo li sada kakva je situacija bila s grčkom krizom? Jer možemo reći da je lijek zapravo pogoršao stanje pacijenta, a ne poboljšao ga. I ukupno gledano možemo se pitati je li dijagnoza uopće bila točna. Gospodine Juncker, izvolite vi. Ja ću dodati, govoreći o Grčkoj, da smo godinama radili smo danonoćno da bismo izbjegli da Grčka izađe iz eurozone i volim Grčku i Grke, sve sam poduzeo da Grčka ostane u eurozoni i da zapravo prestane se spekulirati na europskim tržištima, a na štetu Grčke. Trebalo je pokazati više solidarnosti. Mi smo se trudili da Grčku zadržimo u eurozoni. Ja bih rekla da su mnogi Europljani izgubili iluzije i molim vas da objasnite onima koji doista jesu izgubili iluzije zbog čega smatrate da treba ostati u Europi. Reći ću onima koji misle da možda Europa i nije toliko dobra ideja, ali neću prvo ja govoriti. Prvo ću pustiti da oni govore, ostavit ću da kažu što oni žele i poslušati ih.
Dakle, znam da ono što je važno da su njihova prava, socijalna prava, pravo na mirovinu, dobra budućnost njihove djece. I normalno je da iskazuju nepovjerenje prema komisiji, prema institucijama koje nisu ispunile očekivanja. Međutim, vjerujem da i dalje možemo svi zajedno raditi i nastojati da se ostvari bolja budućnost. Trebamo pravu, dobru politiku u Europi koja će omogućiti bolji život i bolju Europu za sve nas. To je poruka svima onima koji su izgubili iluzije. Želim reći, neka to bude vaša i bolja Europa, učinimo ju boljom. Η άνοδος του ευρωσκεπτικισμού στην Ευρώπη είναι ένα φαινόμενο που έχει αιτίες και υπαίτιους. Rast euroskepticizma je doista rezultat rada nekih ljudi koji za to moraju preuzeti odgovornost. Ove tri velike stranke govore samo o štednji, dakle još istog lijeka će se primijeniti. Ljudi su kritični prema Europi, treba im dati alternativu. Alternativa sigurno nije očajanje, jer ono što treba učiniti je promijeniti Europu na način da bude privlačna mladim ljudima, radnim ljudima. Europu koja se neće izjednačavati s trpljenjem i lošim životom. Trebamo u svakom slučaju pružiti viziju različitu od štednje i rezanja troškova. Ne znam je li građani koji gledaju ovu debatu doista jesu uvjereni da treba čekati neku drugu i novu Europu, Europu koja će staviti njihove interese ispred svega. Ovdje u Briselu raspravljamo o milijardama, milijunima, kojima se loptamo tamo amo, tko je bio odgovoran za ovo ili ono. Međutim, imamo ogroman broj, postotak naših građana koji žive s vrlo malo novca, sa po 2000 eura mjesečno, koji nemaju pravu budućnost za svoju djecu, i ono što je izgubljeno i što je otišlo jest povjerenje. Povjerenje, i ja želim reći građanima Europe, mi ćemo se boriti za bolju budućnost vaše djece, vratiti Europu na pravi put i povratiti vaše povjerenje. Jean-Claude Juncker. Da, previše govorimo o milijardama, ali smo i potrošili previše milijarda koje nismo imali i treba ostati kritičan. Ako sa Sjedinjenim državama zaključimo sporazum o slobodnoj trgovini, svaki će europski građanin zaraditi oko 565 eura dodatnih, i mislim da treba pritom misliti uvijek na minimum socijalnih standarda koje treba održati. I da svakako je to jedna od stvari gdje će se gubiti povjerenje. Osobito na jugu Europe je puno ljudi koji imaju vrlo male prihode. Moram reći da ono što obećajete, ako se vraćamo na nacionalne valute, da će gospodarstva, naročito tih država, silno puno izgubiti. Ako se vratimo na lire u Italiji, drahme u Grčkoj, pezete u Španjolsku, tko će snositi troškove toga? Imaćemo opet međusobno konkurentne devalvacije. Sjećate li se talijanskih devalvacija? Sjećate li se kako su oni radili, činili svoju ekonomiju konkurentnom? Tko plaća račun za to? Zato plaćaju račun i snose ga građani, u velikoj mjeri i umirovljenici, pa će lijepo
lako biti izgubljen i dio njihovih životnih ušteda. Povratak na nacionalne valute je protiv vaših osobnih interesa. Nemojte to podržati. Ska Keller želi odgovoriti. Ovo je moj drugi džoker i želim se osvrnuti na ono što je rekao gospodin Juncker. Što se tiče sporazuma o slobodnoj trgovini sa Sjedinjenim državama, mogu reći da je to upravo i razlog zašto građani gube povjerenje u Europsku komisiju, zato što ona iza leđa građana zapravo pregovara sa drugima i sklapa sporazume, a ljudi se bune se i na ulicama Brisela, zato ih se uhićuje, a zapravo se bune protiv te zakulisne politike Europske komisije zbog koje je i došlo do gubitka povjerenja. Sad ćemo se zaustaviti. Što se događa na društvenim medijima? Naš tim koji radi sa socijalnim mrežama, društvenim mrežama je silno zaposlen. Imamo po 1000 tweetova na minutu. Evo preko 700 sada. Danas već, evo sada, preko 58.000. I možemo pogledati kako to izgleda i pogledajmo. Evo, to je Twitter storm, hashtag je što je veća ova riječ koju sad vidite na ekranu, to je intenzivnija rasprava na toj mreži. Evo, možemo sad vam prenijeti neke od tweetova koje smo prikupili. Govori se puno o gospodarstvu, o ekonomskim pitanjima. Ljudi se pitaju hoće li rast biti održiv. Kako kandidati namjeravaju ojačati sigurnost Europe i naravno tema koja se pojavljuje neprestano je odnos Europske unije prema drugim državama i prema državama koje nisu članice. Monika, idemo sada na svjetsku scenu. Vidjeli smo nasilje u Ukrajini ovih dana. Rusija tvrdi da je to država na rubu građanskog rata. Pa sad da čujemo koje su pozicije Europske unije. Gospodine Verhofstadt, ja sam jučer dobio pismo Garija Gasparova, poznatog šahista. I to je pismo koje je on uputio svima nama. Kaže ovako: gospodine Verhofstadt i svi kandidati za predsjednika Europske komisije, što će biti ako se ne uspije riješiti ova kriza između Rusije i Ukrajine? Jer to znači nesigurnost Europe, a Putin i njemu slični bit će nagrađeni. Ukrajina je sama i nemojte pasti na ovom testu. Kasparov ima pravo, preslabi smo prema Rusiji, prema Putinu. Trebamo doista čvrsto sankcionirati ljude oko Putina i to je jedini jezik koji će on i oni razumjeti. Gospodine Tsipras, što vi mislite o ukrajinskoj krizi? Mislim da Europa opet dozvoljava da se eksperimentira s jezikom svojstvenim hladnom ratu. To vodi prema podjelama koje neće biti riješene sankcijama. Jer to su rane koje mogu zacijeliti samo kroz dijalog, kroz razgovor i to je poruka i za ukrajinsku situaciju.
Ne smijemo dozvoliti da ljudi s fašističkim tendencijama stavljaju stigmu na sve i moramo imati dijalog predvođen OSS-om i ne želimo vojnu intervenciju niti od strane Rusa, a niti od strane NATO saveza. Ska Keller. Sasvim je jasno da treba poduzeti sve što je moguće da se postigne mirno rješenje, pojačati razgovore i svakako jasno dati do znanja da nećemo tolerirati neke stvari koje Putin radi poput aneksije Krima. I sankcije su u redu, one koje su do sada nametnute. Međutim, smatramo da još uvijek treba prestati izvoziti iz nekih europskih država u Rusiju, da su to sankcije koje još uvijek nisu profunkcionirale. Mi u velikoj mjeri ovisimo o Rusiji, o ruskoj energiji i mi zeleni uvijek se borimo protiv toga, borimo se za ulaganje u obnovljive energetske resurse da bismo imali održiviju ekonomiju i da ne bismo bili toliko ovisni. Jean-Claude Juncker, mislite li vi da europska pozicija treba biti čvršća? Putinu smo rekli ne. Smatramo da nije prihvatljivo njegovo ponašanje, smatramo da smo došli do neke točke sa ovim sankcijama, međutim to nije dovoljno i trebamo ići dalje ako Rusija ne promijeni svoje ponašanje i da treba svakako intervenirati u financijske tokove između Europe i Rusije. U Europi ima dovoljno grobalja i smatramo da ih ne treba još i da treba u svakom slučaju Putinu jako jasno dati do znanja da mu je ponašanje neprihvatljivo. Martin Schulz. Raspravljamo o ratu. Budimo iskreni da postoji vrlo ozbiljan rizik od građanskog rata u Ukrajini. Europska unija nije vojna sila i treba poduzeti sve što je moguće da se vojni sukob izbjegne. Dakle, potrebna nam je kombinirana strategija i trebamo svakako i naše države članice i središnje i istočne Europe podržati. Međutim, trebamo i strategiju, a već su u drugom krugu ženevskih razgovora ministri vanjskih poslova pokušali postići nešto i vjerujemo da će novo izabrani predsjednik Europske komisije biti pravi sugovornik s Rusima za rješavanje ove situacije. Znate da u nekim državama postoje određeni pokreti koji žele neovisnost, poput Katalonije i Škotske, na primjer. I što smatrate, mislite, trebaju li, ako dobiju neovisnost, odmah ostati državama članicama Europske unije? Jučer sam bio u Barceloni i smatram da Europska unija nije baš u to puno uključena i da je to stvar Katalonaca i Španjolaca. Ja mislim da oni trebaju odlučiti. Španjolci i Katalonci, to nije pitanje za Europsku uniju, niti ona treba intervenirati u ovom pitanju. Naravno, treba uzeti u obzir što ljudi misle, jer imamo Europsku uniju u kojoj se treba računati na glasove ljudi, odnosno treba čuti što se misli o tako važnom
pitanju, ali ne želimo intervenirati u dijalogu između Katalonaca i Španjolaca, sigurno ne onako negativno kao što je to Barroso činio proteklih mjeseci i tjedana. Gospodine Tsipras, Europska ljevica poštuje pravo naroda na samoodređenje. Međutim, smatramo također da napetosti i sukobi ne mogu nikada dovesti do pozitivnog rezultata i ishoda. Mi smatramo da ne bi trebalo ohrabrivati promjenu granica, ali da treba poštivati pravo ljudi da se na temelju međunarodnog prava da ostvare svoje pravo na neovisnost. Što se tiče Katalonije i Škotske, smatram da bi tu moglo doći do jednog izdvajanja iz tog šireg okvira, u svakom slučaju veće autonomije, a Ukrajina jest i most između Rusije i Europe i da treba vidjeti na koji će način ona zapravo sebi utrti put pomirenju i miru. Odlučivanje o budućnosti smatram vrlo važnim. Ljudi u Škotskoj i u Kataloniji, po meni, imaju pravo odlučivati o vlastitoj budućnosti, o budućnosti svoje države. Da sam ja predsjednik komisije, ja bih obje te države, u slučaju da se odluče za neovisnost, vrlo lijepo pozdravila i toplo pozdravila u Europskoj uniji. Evo samo mali tehnički detalj. Sad Jean-Claude Juncker. Mislim da bi bilo mudro da se ne uključujemo u ovu raspravu, da je to nešto što je u nadležnosti Velike Britanije i Španjolske. Uvijek se treba temeljiti na nacionalnim ustavima koje treba poštivati i da oni trebaju to riješiti, a mi zadržati svoju tišinu i ne oglašavati se previše o tome. Gospodine Schulz, mi nismo jedna federalna država, mi smo unija suverenih država i države će odlučivati različito na temelju svojih ustava, svojih nacionalnih ustava. Škotska će na jesen imati referendum, a u drugim državama to nije tako predviđeno. Europska unija ne može odgovoriti jednoznačno na ovo pitanje. Ako se Škotska odluči za suverenost i neovisnost, postane suverena država, onda će postojati postupak koji vodi u članstvo. Trebamo vidjeti kako će se odvijati referendum, ali naravno to je situacija koja se ne može izjednačavati s onom u drugim državama, to nije jedinstven obrazac. Hvala lijepa. Dozvolite mi da prijeđem na potpuno drugčiju temu. Danas smo u Italiji vidjeli vrlo uznemirujuće slike o tome što se dogodilo na obalama otočića Lampeduze. Dozvolite mi da vas sve upitam kao kandidate. Kad razmišljate o imigraciji, znači problemu koji se treba uputiti članicama državama ili Europskoj uniji? Ne, nikako ne članicama državama, zato jer treba nam zajednička imigracijska politika. Ne ono što imamo sada, treba nam pravna, gospodarstvena politika imigracije za Europsku uniju. Australija to ima, Kanada to ima, Sjedinjene Američke Države to imaju, a mi to nemamo. Posljedice toga što to nemamo je da imamo sve više nelegalne imigracije jer nemamo politiku legalne imigracije. Druga je posljedica da imamo sve više trgovine ljudima. Trgovine ljudima unutar Europske unije. Zbog toga treba nam zajednička politika na toj razini. I drugo, također, treba nam politika azila i izbjeglica. Znači da nemamo neku vrstu konkurencije među državama članicama, nego jedan sustav koji će biti pošten sa poštenim dogovorima između
među članicama država. Pogledajte recimo Siriju. Što smo mi učinili za izbjeglice iz Sirije? Svi oni ide u Jordan, u Tursku, a samo nekoliko tisuća je primljeno u Europu. I to je za mene skandal ako pogledate veličinu tragedije u Siriji. Aleksis Tsipras, imigracija, odnosno problem imigracije. Kao prvo, dozvolite da kažem da se čini neobičnim da pokušavamo riješiti globalni problem kao što je tijek ljudi preko granica u vrijeme kada Europska unija biva dio sukoba u Libiji i na drugim dijelovima ovog planeta. Drugim riječima, ljudi odlaze u velikim brojima, recimo iz Afganistana. Mi ne možemo pružiti nikakvu budućnost za njih. Naravno da će biti privučeni Europi, ali to nije jednostavno pitanje represije. To je neprihvatljivo, jer ako smo mi političari i humanitarci, ne smijemo si to dozvoliti da se Mediteransko more pretvori u grobnicu. Treba nam prikladni program azila, moramo uložiti novac u to da se podrže gospodarstva zemalja koje primaju izbjeglice i da pošteno podijelimo teret. Jer to je doista teret koji Europa mora ponijeti i mora biti jedinstveno u toj solidarnosti. Hvala vam lijepo. Ska Keller. Ovo što vidimo u Europi jednostavno nije prihvatljivo. Puštamo ljude da umiru u Sredozemlju, a kada Italija recimo pokrene projekt poput projekta Mare Nostrum kojim se spašavaju ljudi kojima prijeti utapanje u brodicama, onda se na razini EU kaže da je to imigracijska politika. To je neprihvatljivo. To je izjava jedne europske agencije. Želim doista da komisija to ne prihvati što je snažnije moguće. I apsolutno trebaju nam legalni i sigurni načini da izbjeglice ulaze u Europsku uniju i da dobiju azil ovdje. Jer njima to doista treba. Ljudi iz Sirije i iz drugih kriznih žarišta u svijetu. Većina tih izbjeglica ne dolaze u Europu, nego idu na druga mjesta. Trebaju nam još legalnih načina i za druge izbjeglice, odnosno druge migrante. Ali zašto ni jedna članica država uopće o tome ne govori? Što rade nacionalne vlade? Zar nitko ne vidi bol tih ljudi, pogotovo u Europskoj uniji, koja je dobila Nobelovu nagradu za mir? Moramo snažno na to odgovoriti, ovo je doista skandalozno. Hvala vam. Jean-Claude Juncker. Nama je potreban europski zakon koji će dozvoliti legalnu imigraciju. Ne možemo nastaviti s mjerama koje imamo u ovom trenutku. Ako budemo imali legalnu migraciju, to da kako neće zaustaviti ilegalnu migraciju, moramo ujedinjeno djelovati da bismo se suočili s tim problemom. Mislim da Europska unija mora prestati sa davanjem proračunskih viškova za to, jer moramo se suočiti s problemom od tamo otkud on dolazi. Ne možemo prihvatiti da siromašni Afrikanci i Azijati bivaju prisiljeni ukrcavati se na brodice i umirati u Sredozemnom moru. Mi moramo pomoći tim ljudima tamo gdje oni pate. Moramo završiti odnosno prestati s tom politikom zapravo smanjivanja proračuna za pomoć drugim zemljama. Gospodine Schulz, kao prvo, vrlo sam sretan što je gospodin Juncker rekao da nam treba legalni sustav za imigraciju. To sam ja rekao upravo prošli tjedan. Njegovi njemački prijatelji su me napali, ali evo sad zahvaljujem kolegi što me podupro. Legalni sustav imigracije je sistem koji imaju sve regije u kojima je velika imigracija. Znači SAD, Kanada, Australija, Novi Zeland. Jedino Europa to nema. Nama treba dakle legalni sistem imigracije. Treba nam sistem za privremenu zaštitu civila na područjima gdje su ekološke katastrofe ili građanski ratovi. I isto tako treba nam zaštita za izbjeglice. To je pristup u 3 koraka. Guy Verhofstadt rekao je da nam treba europsko pravilo. Slažem se. To ne smijemo ostaviti u rukama država članica. Slažem se i s tim, ali to trenutno je u rukama članica i moja će komisija upravo na njih prenijeti odgovornost. Takve prijedloge sam već iznio i očekujem da države članice podnesu svoje odgovornosti. Hvala vam. Hvala vam za tu poziciju koju ste iznijeli. U redu, ovako ćemo.
Ovako ćemo. Znate, ja bih htjela vidjeti što se događa u svijetu na društvenim mrežama, jer mislim da mnogi ljudi nam se pokušavaju obratiti. Poslušajmo ih. Conore, pa doista smo večera zauzeti na društvenim mrežama, naporno radimo i pokušavamo u 5 zemalja, znači Španjolska, Italija, Francuska, Njemačka i Belgija, i pogledajmo malo jezike koji se koriste. Pogledajmo na ekran, znači engleski je očigledno na prvom mjestu, najpopularniji jezik na Twitteru uopće, zatim francuski na drugom mjestu. Preko 10.000 pojedinačnih korisnika je uključeno u svaki krug ove debate. Nastavite poslati svoje crkute na Twitter. Monika? Da, ja sam prilično zainteresirana za one riječi koje smo vidjeli, jeli riječi koje su podvučene u ovoj debati, ali hvala vam, Conore. Pređemo na zadnju grupu pitanja. Bavit ćemo se onome što slijedi za Europu i koje su vaše vizije u tom smislu. Prva će na to odgovarati Ska Keller. Postavili bih vam ovo pitanje. Koji su vam osobni pogledi na simbole vjere u Europskoj uniji? Treba li biti raspela u javnim zgradama? Trebaju li žene moći nositi marame na javnim mjestima? Znači, vjerski simboli. Hvala vam. Pa uzeli ste mi par sekundi vremena. Ovako, trebaju nam vjerski simboli na način da to ne moramo regulirati na europskoj razini. Mislim da je osobna sloboda ljudi nešto što trebamo čuvati, pogotovo na javnim prostorima. Tamo treba postojati neutralnost. A isto tako treba dozvoljavati ljudima koji, na primjer, žele nositi marame da se pojavljuju u javnim zgradama, odnosno ustanovama. To jednostavno ne treba regulirati na europskoj razini, gdje to opet jako ovisi o lokalnim kontekstima u kojima se pojavljuje. No, vrlo je važno da se poštuje pravo da se izražava vjerska sloboda pojedinca, naravno dok god ne utječe i ne krši tuđe prava. Guy Verhofstadt, vaše mišljenje o ovome? Ja se zalažem za nediskriminaciju na europskoj razini. Znači, Ska je spomenula ove pojedinačne slobode, ali to ne podliježe pod supsidijarnost. Žao mi je, znači sloboda religije, sloboda medija, to jednostavno ne podliježe. Kako ćete vi to regulirati? Recimo raspela. Kako ćete onda regulirati raspela, na primjer, u školama? Još nekoliko etičkih pitanja tu treba spomenuti. Ja recimo sam upravo došao iz Španjolske, to je njima važno, znači rasprava o pobačaju i o zakonima o pobačaju. Dakle, ja mislim da nam treba da na isti način u svim europskim zemljama primjenjujemo politiku protiv diskriminacije u Europskoj uniji, što je dublje moguće. Da li to dopuštate ili zabranjujete? Pa ako to ne učinimo, onda možemo se osvrnuti na ono što čini gospodin Orban u Mađarskoj. On mijenja ustav svakih 5 minuta da bi proizveo nove vjernosti u svom ustavu. I nakon toga dobivate zapravo stvarnost, na primjer, da neke manjine nisu zaštićene. Neke vjerske zajednice se ne mogu, odnosno ti ljudi ne mogu prakticirati svoju vjeru. Mislim da je to doista potrebno u Europi. Dala sam vam 5 sekundi više zbog drugih upadica. Pređemo na gospodina Jean-Claude Junckera. Moje mišljenje je da europsko zakonodavstvo protiv diskriminacije jest nešto što je esencijalno za principe koje moraju braniti sve filozofije, stavove i religije od nepoštivanja. Mislim da se Europska unija ne bi smjela pačati u to kako se religije, filozofije i stavi prema životu izražavaju. Neka svaki europljanin, odnosno svaka država članica uspostavi svoje pravila. Nećemo govoriti o principima i isto tako nećemo se pačati u nacionalne, lokalne i religijske tradicije. Europa ima dovoljno problema bez da ulazi u te razgovore. Naravno, obrana principa, održavanje principa svakako da, ali što se tiče prakse, prepustimo to državama članicama dok god ne krše glavne principe. Koja je vaša pozicija, gospodine Tsipras? Hvala vam lijepo. Mislim da svatko u bilo koja država članica Europske unije mora poštovati odredbe Ustava. Dakako, svaka zemlja članica mora braniti prava svih svojih građana. Mnogi ljudi u Europskoj uniji
žive i oni moraju moći vjerovati u božanstvo koje su izabrali. Ja sam pomalo ovdje anakron, gledam unakrad u tom smislu, odnosno vidimo taj trend u Europi. I ja mislim da je to jedan način borbe zapravo protiv religije. Također je anakrono i zapravo nešto što nas baca u prošlost. Na primjer, da vidite u zemlji kao što je Španjolska zakone koji preveniraju, odnosno sprječavaju abortus. Jer to nas vraća mnogo godina u konzervativnu prošlost frankovskog diktatorstva. Od toga se moramo jako čuvati za dobro svih Europljana. U redu, gospodine Šulc. Vi ste pitali o maramama i drugim simbolima na javnim mjestima. Uzevši u obzir specifična pravila u državama članicama, jedna je stvar vrlo važna. Da svaki pojedinac iskazuje svoje vjersko uvjerenje, znači ljudi koji nose raspela ili židovske simbole, ili recimo ljudi koji su muslimani, pokazuju, odnosno iskazuju svoje uvjerenje ili svoj ateizam. No, javni prostori su neutralni i moraju biti neutralni, zbog toga što u javnim prostorima svatko može naći svoje mjesto. Stoga treba je inzistirati u okviru nediskriminacije. Ti su javni prostori neutralni, svako ima pravo pokazati što vjeruje, ali u javnom prostoru jednostavno ne možemo prihvatiti da postoji jedan set pravila, a u Europskoj uniji postoji rizik vrlo konzervativnog povrata i protiv toga se zasigurno moramo boriti. Hvala vam na odgovorima. Dopustite da se vratim na prošle izbore. Samo 43% Europljana u Europskoj uniji je glasovalo na zadnjim izborima. Čija je to krivica? Ta činjenica da javnost jednostavno nije stala. Je li to vaš problem, naš problem? Koga možemo okriviti? Ska Keller? Ja ne mislim da ljudima nije stalo od oko onoga što se događa u Europskoj uniji. Mislim da mi je itekako stalo. Međutim, postoji osjećaj da promjene neće biti provedene, da se ništa ne može dobiti glasanjem. I to je, mislim, problem. Da postoje nepovjerenje u institucije kao što je Europski parlament. I mislim da tu mi doista moramo preuzeti odgovornost. Moramo jasno reći da možemo promijeniti stvari, da mi imamo svoje ideje. I ja predlažem ono što mi zeleni želimo učiniti za gospodarstvo, za mlade ljude. Kako ojačati demokraciju, kako dati ljudima i demokracijama više snage. Doista moramo ojačati europsku demokraciju i po tome ne mislim samo da ljude dovedemo na mjesta gdje će birati. Moramo omogućiti da se glasovi ljudi čuju cijelo vrijeme, ne samo svakih 5 godina na izborima. No moramo i razgovarati o problemima. Svaki dan moramo voditi debatu o najboljim rješenjima za Europu, ovaj ili onaj smjer. I mislim da na ovom razini tema ljudi govore da su jako zainteresirani za to. Moramo 22. do 25. svibnja izaći i kazati da vi, građani, birate svoju budućnost. Hvala. Pređemo na gospodina Verhofstadta. Ono što nama treba su političari koji brane Europu. Sve do sada mi smo branili Europu sa dobrim razlogom mira, ali trebamo dati i nove razloge mlađim generacijama, a to je da možemo stvoriti radna mjesta, popraviti gospodarstvo, isto tako na europskoj razini da možemo očuvati neke vrijednosti koje je nemoguće sačuvati na nacionalnoj razini. Daću vam primjer građanskih sloboda i privatnosti. Što više moguće nakon NSA, nakon Snowdena, treba nam što je širi mogući zakon za protekciju, odnosno zaštitu privatnosti da bi se zaštitili podaci i privatni životi naših građana, pogotovo mladih generacija. A još više od toga, uz novu odluku o Europskog suda pravde koja se tiče tvrtke Google, na pravom smo putu. Jer taj sud kaže morate imati pravo da vas se zaboravi na internetu. Također treba vam privatnost koju ne morate posebno birati. I ako se s time pozabavimo, siguran sam da će mladi ljudi biti vraćeni ideje Europske unije. Hvala vam lijepo. Jean-Claude Juncker. Mi moramo prestati govoriti o Europi na način na koji smo naučili. Vrlo često nacionalne vlade prebacuju odgovornost na Europu kada bi sami trebali preuzeti odgovornost. Države članice same su odgovorne za sve. One se ponekad ponašaju kada njihovi nacionalni parlamenti ni ne postoje. Mislim da moramo još jednom
se prihvatiti smisla Europe. Moramo objasniti mladim ljudima da je Europa slabi i moramo objasniti da naš utjecaj u svijetu slabi. Mi smo jedan manji dio, sve više i više svjetske populacije. Mi slabimo i demografski. Moramo jednostavno mladim ljudima objasniti koliko je Europa potrebna, jer da nema Europsku uniju, svi bi bili u monetarnom ratu, znači Francuska protiv Njemačke, Njemačka protiv Španjolske i slično. Od početka financijske krize i ukrajinske krize jasno je da trebamo Europu, jer Europa štiti Europljane. Aleksis Tsipras. Το μεγαλύτερο έλλειμμα σήμερα στην Ευρώπη είναι το έλλειμμα δημοκρατίας. Mislim da je deficit koji je najvažniji u Europi ne financijski nego demokratski. Građani se drže podalje jer ne vjeruju da će njihov glas nešto snažno promijeniti u strategiji i smjeru koji zauzima Europa u sadašnjem stanju. Sastanci na vrhu je zapravo 20 i nešto šefova država članica koji zapravo odgovaraju željama kancelarke Merkel. Moje pitanje gospodinu Junckeru je što se događa iza kulisa. Vi, gospodin Barroso, recimo govorite o zamjeni, odnosno micanju izabranih vlada u Italiji i Grčkoj, zamjenjujete ih tehnokratima i namećete mjere štednje. Upravo zato, nametanjem tih stvari vladama, je demokratski deficit proizveden. Drugi put ste recimo rekli da Ustav ne bi trebao, odnosno bi Ustav trebao biti na glavni, ali to se ne događa. Čija je ovo krivica? Pitanje je bilo zašto je toliko malo ljudi izašlo na evropske izbore. Mislim da su bili dosadni ovi zadnji. Nije bilo konfrontacija, osim toga to je bilo izlorabljeno za nacionalne izbore i u tu svrhu i mislim da se sad u Europskoj uniji mijenjamo prema većem stupnju demokracije, više kontroverzi, više sučeljavanja. Imamo trenutno 27 milijuna nezaposlenih u Europi i 6 milijuna mladih nezaposlenih. Imamo najveću stopu izbjegavanja plaćanja poreza i poreznih prijevara u Europi. Ljudi čekaju ne samo da dobiju više Europe, nego da dobiju drukčiju Europu. Trebamo dati prijedloge. Kakva će to biti Europa s više pravde i pravičnosti? Eto, i tada mislim da će se i broj onih koji izlaze na evropske izbore povećati. Hvala vam lijepa. Pa progovorimo i o korupciji. Što mislite? Koliko daleko će se ići u borbi protiv korupcije? Smatrate li da su lobisti koji djeluju u hodnicima Brisela i problem u tom smislu? Da, ja mislim da svakako ima previše lobiranja u ovim hodnicima, u hodnicima komisije, da se interesne skupine natječu tko će više potrošiti na lobiranje. I mislim da zapravo su pravi akteri glasovi građana koji se ne čuju dovoljno, jer su upravo lobisti ti koji troše milijune na djelovanje na donositelje odluka i mislim da je to nevjerojatno. Vidite ljude koji donose amandmane na određene zakone, čak zaborave maknuti dopise ili naputke koje su dobili od različitih industrija i lobista, ne maknu niti zaglavlje na papiru koji im je od njih pristigao. To treba mijenjati. Treba se čuti glas građana Europe, a ne lobista. Guy Verhofstadt. Mislim da je problem u tome što s vremena na vrijeme, kao što vidimo i u redovima komisije, ima korupcije. U tome je problem. I protiv toga se treba boriti, treba izraditi nova pravila i
U zadnjem sazivu parlamenta to je i učinjeno da bi se ojačala borba protiv korupcije. I sad, što je tu nova? Treba se pitati kakva je etičnost političara koji dolaze u ovaj parlament. Ali, što se tiče lobiranja i korupcije, mislim da je glavni problem nedostatak pravog vodstva i prava neovisnost nacionalnih država, osobito da ne ovise o Parizu ili Berlinu. Dakle, to želim reći, da trebaju biti neovisne od tih centara. To je za mene najveći problem. Trebamo pravo liderstvo, a ne samo tajnike Europske komisije. Jean-Claude Juncker, izvolite, znam da trebam podsjetiti da imate još džokera koje možete iskoristiti. Sasvim je očito da trebamo bolji okvir za djelovanje lobista i lobiranje i da se treba svim snagama posvetiti iskorjenjivanju i borbi protiv korupcije i u državama članicama i na europskoj razini. To je u interesu svih nas i da trebaju isto tako svi članovi komisije objavljivati popise svojih kontakata, svojih dnevnih sastanaka, da se vidi s kim se susreću i tako dalje. Dakle, glasat ćete između 22. i 25. svibnja upravo da biste izbjegli takve stvari, da biste izbjegli i ekstremizam i lijevi i desni, da biste se borili protiv prevelikog utjecaja lobista. Gospodine Tsipras. Korupcija je sustavno i strukturno pitanje u Europi i borba protiv korupcije nije nešto što trebaju raditi samo države članice, već i čitava Europska unija. Mi mislimo da je potrebna legislativa, da su potrebni europski zakoni koji će regulirati borbu protiv korupcije, koji će to činiti na učinkovit način. I isto tako da se borimo protiv izbjegavanja plaćanja poreza i poreznih prijevara kao oblika gospodarskog kriminala i da to u velikoj mjeri ovisi o volji vlada i političkog vodstva Europske unije, jer tu se sukobljavaju veliki interesi. Recimo u Italiji sudbene vlasti se pokušavaju boriti protiv mafije koja ima određena uporišta i u političkom svijetu. Korupcija jeste jedan i od europskih fenomena i mi se trebamo protiv toga boriti. Trebamo se boriti i protiv pretjeranog utjecaja lobista. Borba se odvija i treba se odvijati i na razini nacionalnih država i na europskoj. Mi ovdje imamo neke ljude, jednoga koji je već osuđen na 4 godine zatvora u jednoj europskoj državi, jedan koji je sad pred sudom za korupciju. To su ljudi koji su bili u Europskom parlamentu i ne ovisi sve o Barozu, ne ovisi ni o Angeli Merkel i nacionalne države se trebaju boriti. Treba isto tako znati da je u našoj strategiji inicijativa i zakonodavstva vrlo jasno uvijek rečeno što mi želimo postići. Onda tu strategiju zapravo isporučujemo lobistima i lobisti to zagovaraju. Tako zapravo djeluje i komisija. Mi smo u parlamentu, i spomenuto je upravo, napravili registar lobista i lobija. Ovo nije rasprava protiv lobiranja, međutim treba paziti na sukob interesa. Treba vidjeti i na kakvi su usputni i odnosno dopunski ili dodatni prihodi
pitati raznih europarlamentaraca. Gospodine Verhofstadt, vi biste tu možda mogli nešto prijaviti. I ne bi trebalo, gospodine Schulz, zaustavljati Transparency International i zapriječiti da provode istrage. Možda Ska Keller to ne čini, ali ja koristim Ska registar transparentnosti Europskog parlamenta. Svaki novinar ili bilo tko može vidjeti što ja radim. Ja sam otvoren i transparentan član ovog parlamenta. Nadam se da i vi činite isto. Prelazimo na drugu temu. Imamo problem. Predstavljamo vas kao službene kandidate. Međutim, puno je ljudi koji zapravo se prave kao da nijedan od vas neće postati predsjednikom Europske komisije. Što vi o tome mislite? Visoki su izgledi da jedan od nas postane predsjednik Europske komisije i to je u redu. Jer ja mislim da je ta smjena velik napredak za demokraciju u Europi i tako to stoji u Lisabonskom ugovoru. I mislim da bude li biran netko drugi, da bi to zapravo bilo nepoštivanje tog dokumenta i da treba poštivati glas građana i oni koji ne izađu na izbore neka se ne bune jer mi želimo da ova kampanja ima lice, da bude kampanja koja je jasna i da države članice poštuju europske zakone. Gospodine Verhofstadt, nezamislivo je da predsjednikom postane netko izvan ovog kruga kandidata. S tim se, vjerujemo, svi slažete. To doista i može biti samo jedan od kandidata, inače se mogu zatvoriti vrata Europskog parlamenta, europske demokracije, jer onda bi to bila samo neka igra koju bismo odigrali svakih 5 godina i onda bi države članice se sastale iza zatvorenih vrata i donijele suprotnu odluku ili drukčiju odluku. Dakle, mi predstavljamo i političke stranke na europskoj razini kojima je stalo im je da dobiju većinu. Ne radi se tu o samo veličini tih stranaka, jer je važno da netko pokuša i po prvi puta. To je smisao parlamentarne demokracije. I onaj tko dobije najbolji rezultat može na tome dalje raditi. 28 premijera i vlada su potpisali Lisabonski ugovor i on omogućuje da vijeće uzme u obzir rezultate izbora za Europski parlament. Da se to ne učini, bilo bi to nijekanje demokracije i to je posve jasno. Ne budu li se poštivali rezultati europskih izbora, onda bismo slali poruku da su važnije vlade nego građani, a to ne želimo. Važno je da se poštuje volja građana i da tako bude do 2019. godine i u ovom mandatu. Čini se da ljudi sve osporavaju. Morali bismo ljude okupiti, a ne ih odbijati od sebe. I nadam se da nitko ne misli da bi predsjednik Europske komisije, sljedeći predsjednik, trebao biti netko izvan ovog kruga kandidata. To bi bilo katastrofalno i bilo bi
potpuno nepoštivanje mišljenja građana i glasova građana. Ja bih htio čuti nešto o tome i od drugih kandidata i što oni misle tko je odgovoran za katastrofalnu politiku koja se u posljednje vrijeme provodila i zašto demokracija Europe nije napredovala. Svi smo zapravo s tim suočeni. To je zanimljivo pitanje i svakodnevno, barem 20 puta na njega moram odgovarati. Mislim da naravno predsjednici država i vlada mogu raditi što hoće iza zatvorenih vrata, ali ne, to neće biti tako, jer jedan od ovih kandidata bit će predsjednik Europske komisije, jer u protivnom bi to bio netko tko ne bi imao većinski glas u parlamentu. To može biti samo osoba koja je došla iz ovog kruga. Jedan je element, međutim, vrlo zanimljiv. Nijedan pojedinačni šef države niti vlade do današnjeg dana nije takav stav iznio. Samo je Angela Merkel rekla da nema automatizma, pa nekako izgleda da ga ima jer ona uvijek ostaje kancelarkom. No, dobro. Ja nisam koristio svoj džoker i sad ću ga iskoristiti. Dakle, u tih 5 sekundi reći ću da ovdje stoji sljedeći predsjednik Europske komisije, te da upravo s njim razgovarate. Dobro. Dakle, zapravo na džokera imaju pravo građani. Idemo na posljednje pitanje. Svatko od vas imat će 30 sekundi. Samo? Da. Dakle, kakva je vizija? Recite nam vi, molim vas, zašto upravo za vas trebaju glasati evropski građani. Moja ponuda vama, građanima Europe, svima koji živite u Europi, je da ću se ja koncentrirati na to da stvorimo Europu koja će vam dati posla, koja će se brinuti o socijalnim pravima i zaštiti i isto tako baviti se pitanjima okoliša. Pa evo, imajte to na umu i 25. svibnja, ali i nakon toga. Gospodine Verhofstadt, ja toliko toga želim učiniti da to ne stane u 30 sekundi. No, međutim, glavna je stvar da trebamo pravo liderstvo, pravu viziju budućnosti za Europu. To žele građani, žele lidera i žele bolje gospodarstvo, žele radna mjesta i to su moji prioriteti za narednih 5 godina. Gospodine Jean-Claude Juncker, izvolite vi. Želim Europu koja neće imati podjela, a nikako niti umjetne podjele na jug i sjever, podjele na stare i nove članice. Želim konsenzus, želim kompromis, želim Europu koja će Evropljanima omogućiti da ponovno zavole Europu. Alexis Tsipras. I will use my jokers also. Okay. Ja ću iskoristiti svoj džoker. Prvo, želimo Europu koja pripada Europi naroda. Dakle, želimo podršku, solidarnost i demokraciju. Odluke koje će biti donošene pa i na referendumima, dakle od strane građana, a ne iza zatvorenih vrata. Drugo, i to odmah, želimo
trojke jednostavno protjerati iz europskih institucija i želimo europske postupke, procedure koje će dovesti do održivih rješenja za dugove i krizu, ali uvijek na temelju demokracije i društvene kohezije. Hvala lijepa. Mi svoju kuću zovemo Europskom kućom. Trebamo otvoriti i vrata i prozore da građani vide unutra, da vide što se u njoj događa. I mislim da običan građanin dolazi na prvo mjesto. Ja sam dugo bio i gradonačelnik, bio sam parlamentarac. Znam da ljudi u Europi dosta trpe. Želim Europu boljeg života za sve, a osobito s pravim šansama za mlade ljude i bolju budućnost u Europskoj uniji. Još nam je malo ostalo vremena u programu. Svi su se suglasili o pravilima. Ska Keller sada ima svoje sekunde. Danas govorimo o Europi, ali nemojmo gubiti iz vida da ljudi drugdje također trpe i pate. Pate u siromaštvu, pate od progona i evo ja se pridružujem međunarodnoj kampanji za povrat djevojčica kućama. Hvala vam. Zahvale kandidatima, pa i na ovome. Naša je debata završila i ja ću zamoliti Conora da nam kaže što se dogodilo izvan ove prostore dok smo mi razgovarali. Ovako, dobili smo 63.000 cvrkuta, odnosno tweetova, 50.000 ljudi se angažiralo na Twitteru. To možete vidjeti na stranici ove debate za detaljnu analizu. Čuli ste kandidate i znate što su imali reći, a sada je sve na vama. Hvala svima vama koji su sudjelovali u ovom jedinstvenom događaju, gdje god bili. Ne zaboravite, možete nastaviti sudjelovati u toj diskusiji na internetu, pogledajte našu stranicu na internetu. I to bi bilo sve za večeras, odavde iz Brisela, iz tima Europskog parlamenta, od svih nas, laka vam noć.